tako dalje. Velim, to je jedna relativno blaga kritika religije, ali je po meni vrlo, vrlo razorna i svakako pogleda sadržaje različitih vjerovanja i različitih religija se, i sadržaje svetih knjiga u manju ruku i ono što govore crkveni velikodostojnici raznih religija se može vjeriti u to, da je to proizvod čovjeka, da ne dolazi iz onostranog i da zapravo mi nemamo jako dobrih razloga, i tu sad dolazim do onog zbog čega ja osobno nisam vjernik, nemam dobrih razloga da vjerovati u postojanje, ne samo bilo kojeg božanstva, nego bilo čega nadprirodnog. Onaj ko želi, velim, vjerovati da poznaje misli entiteta za kojeg smatra da je stvorio cijeli svemir, neka to vjeruje, ja u to ne mogu vjerovati, ali isto tako smatram da je jako bitno razvijati dijalog između ljudi koji vjeruju i ljudi koji ne vjeruju. I to je jedan otvoreni dijalog bez nekakvog, kako bi rekao, lažnog... Dakle, da jednostavno jedni drugima kažemo što mislimo bez straha da ćemo nekom povrijediti bilo kakve osjećaje, bili oni vjerski ili ne. Jer ako ćemo se voditi time što nas sve vrijeđa u svijetu oko nas i tražiti drugih da se cenzuriraju jer nas neke stvari vrijeđaju, nećemo se nikad pomaknuti s bilo kojom mrtve točke. Za kraj, velim, mogu još samo navesti neke stvari u koje vjerujem, a koje su, velim, zanimljivo je to ovdje već rečeno, koje su na neki način, niko od nas nije znao što piše druga osoba i koje razloge navodi. A opet smo svi nekako došli na taj, možda recimo, humanizam i na tu jako, jako bitnu konstataciju te činjenice koju zapravo svaka svjesna osoba, ako dovoljno razmišlja, može shvatiti, a to da život zaista stvarno jest jedan. I iz te spoznaje da život jest jedan i da nema ničega nakon smrti, koliko god da to bilo nelijepo možda začuti, iz te spoznaje da život je jedan, mi možemo izvući pravu, istinsku vrijednost života kojeg treba iskoristiti svako onako, svako na način na koji misli da je najbolje, i izvući najviše, odnosno najdublje za svakog od nas. Eto, hvala vam lijepo. Hvala. Budite svi ostali malo kraći. Sanja Sarnavka je isto brzo pristala. Odmah, da, baš odmah. I možda jedan od toplijih tekstova. Ima jako, ima fantastično dobro napisanih tekstova. Ali Sanja, kao i svaki put u životu, uvijek u glavu, uvijek direktno, uvijek iz srca. Prava u jednom užem krugu o svom tekstu u knjizi, jer tada još knjigu, tek sam je tu večer dobila, nisam pročitala. Trebala je govoriti Rada Borić, ali njoj je umrla mama, pa je onda molila da ju ja zamijenim. Neću se ponavljati jer mrzim sama sebi biti dosadna, ja ću prvo krenuti od nečeg što sam se smijala kad sam vidjela u knjizi, ja uvijek volim i novine knjigu čitati od straha. I onda sam prvo išla gledat ko su sve autori, jer ja nisam imala pojma, dakle, drago je meni rekao, hoćeš napisati, nisam ni pitala ko drugi piše. I onda sam vidjela da uz većinu muških imena, jedno je iznimka, piše godina rođenja, a uz 80% žena godine rođenja nema. I onda sam ga nazvala i rekla sam, čovječe, jer to ono starinski, damski, nećeš biti žene, jer nepristojno pitati godinu rođenja, a ja bili pa nemoj me sramotiti, mislim, ispašće da krijem svoje godine, ali drago je, kao što nas je na plakatu stavio kao žene, a ne abecednim redom starog kova, pa sam mu rekla da volim da ispravi, jer ja svoje godine nikada nisam krila. Drugo što mi je bilo kad sam čitala njegov predgovor, kad je napisao da smo hrabro nešto napravili, ja stvarno to nikada nisam doživljavala kao hrabrost. Isto kao što sa 20 nisam ušla u Savez komunista i znala sam da će to imati nekakve posljedice na karijeru, tako mi u ovom sustavu
nekako penjanje na ljestvici nije zanimalo, tako da je uvijek bilo jasno da se izjašnjavam kao i religiozna osoba i ono što navodim i u tekstu. I što mislim da mi je bilo važno, iako sam totalno omanula nakon osnivanja, znači ja sam sudjelovala jedna sam od osnivačica Protagore, dakle prve udruge u Hrvatskoj koja je osjetila da se stvarno nešto neugodno i neukusno zbiva, a to je da se ljude koji se ne izjašnjavaju kao vjernici i katolici stvarno smatra drugotnima, što sam ja već navikla kao žena biti drugotna u našem društvu, pa sad drugotno, drugotna mi je malo bilo previše. I mislim da je izuzetno važna ova knjiga, ali ja moram priznati kad sam ju čitala, jer sam naravno prepoznavala jako puno stvari za koje sam rekla joj, pa ja sam to mogla isto tako reći, recimo kad gospođa Sabalić, koja će isto govoriti, kaže naprosto nije doživjela epifaniju, nije ju dotaklo, barem na dugoročno, to je nešto što se i meni dogodilo. I u svakom slučaju, mislim, kada se bude pisala knjiga, ako se bude pisala, u što vjerujemo mi koji u Boga vjerujemo, ja moram, mislim da mora biti vrlo precizan podnaslov, a to je vjera kao ishodište moga djelovanja. Jer meni nije dovoljno da neko kaže da vjeruje u Boga i da vjeruje u sve što čuje sa propovjedaonice ili ne vjeruje, nego ima nekakav svoj univerzum u kojem drugačije tumači vjeru, ali ono što je meni uvijek bilo bitno, to je koliko su u suglasju stvari koje govorimo, u koje pričamo javno da su nam važne, a koliko to potvrđujemo svojim radom i sa svojim činovima, sa svojim djelima. Za razliku od mnogih, evo kad jako mi je izvrstan je ovaj tekst Čede Prodanovića, stvarno sam uživala čitajući ga, dakle ja sam imala stvarno otvorene mogućnosti. Nisam bila u obitelji u kojoj vjera nije bila bitna, imala sam s jedne strane oca koji je s 18 otišao u partizane i koji je ono partijski, kad su mu rekli Boga nema, on je to prihvatio. Međutim, je bio dovoljno tolerantan i mi smo svaki badnjak provodili kod njegovog brata Barba Miljenka, koji je bio veliki vjernik. S druge strane, moja mama je išla u preparantiju u Frankoponskoj i imala sam tri žene koje sam zvala Baka, Nona i Grosa, koje su sve bile vjernice i išla sam isto tako i jedno vrijeme na vjeronauku Srce Isusovo u Palmotićevoj. I ono što je meni bio bitno, zašto mi je bio ovaj tekst bitan, kao što Ivana Borođić kaže, ovo je nekakva intimna introspekcija, nije baš skroz intimna i bila je ograničena brojem riječi i brojem znakova, a meni je to stvarno bila prilika da analiziram, jer ja nisam se rodila ni kao i religiozna osoba, ni kao vjernica, ja stvarno to doživljavam kao put koji nije gotov. Dakle, ja ću još koliko živim promišljati tisuću stvari i možda ću završiti na neki drugi način. I ono što ja ističem, naravno jer je to bio sažetak zbog ograničenosti prostora, pa ne možeš sve detalje, dakle ja ne mogu reći da ne vjerujem u neke zaumne, umu potpuno neobjašnjive i nedokazljive stvari, međutim nisam imala nikada potrebu vjerovati u Boga, a pogotovo se vjerujem vezati uz neku crkvu, uz neku vjersku zajednicu, naprosto zato jer ono što ja želim vjerovati je da nema ničega poslije smrti. I stvarno sam to mogla isprobati, dakle provjeriti da li to govorim samo reda radi, da li je to nekakva moja poza. Zbilja kad sam dobila dijagnozu koja nisam znala kakav će biti ishod, uopće se nisam bojala i sjećam se da mi je bilo strašno smiješno kad su me vozili na operaciju, da uopće nisam imala nikakav strah, prethodno sam dobro spavala, nego sam se sjećala svih filmova u kojima su bili ti kadrovi kad te voze i kad ti uopće ne vidiš kud te voze, nego gledaš kako ti stropovi promiču. I sjećam se anegdote kad sam sasvim spontano, kad mi je mama rekla pa kako možeš ne vjerovati u Boga, pa šta poslije smrti, kako možda, ja sam rekao, mama, Isuse, napomislao da ću sve ove ljude ponovo sresti, da moram s njima živjeti vječno, jezna me ovi. Dakle, ja stvarno bi
da ovoga, ja stvarno žarko želim vjerovati da kad umrem da će to biti kraj i da će me pustiti svi na miru i da ću konačno moći odmoriti. Međutim, ono što se vidi iz svih tekstova, niko od nas skoro, ne, možda ima nekoliko iznimaka, nismo mogli razlučiti s jedne strane vjeru koju poštujemo od drugih, ako se drže i ako, ono što ću ponoviti, znači čine i ono što govore, sukladno onome što govore. Međutim, ono što mislim da je problem i zašto je važna ova knjiga danas je crkva kao institucija, i to ne bilo kada crkva je bilo koja, nego ova u Hrvatskoj danas, koja stvarno čini stvari koje mislim da se u jednom, što ja kažem, popperovski otvorenom društvu ne bi smjelo činiti. I pogotovo mi je strašno što vidim upravo od onih koji tvrde da su vjernici užasan govor mržnje i užasan govor agresije i potrebe da se nasrče i na ideje i misli drugoga, a bome u nekim situacijama i fizički. I danas mi je palo na pamet da mi da kažem, ja nisam vjernica. Prošli put kad sam bila nedavno na komemoraciji Predragu Luciću, bilo mi je nešto prestrašno kad sam vidjela da su dolje i gore na vratima neko je napisao na plakatu smeće uz ime Predraga Lucića i za dom spremni na vratima. I meni je to nešto što ne može opravdati nitko. I s druge strane, kad sam ja vidjela danas video sa gradonačelnikom Splita Oparom, ja sam stvarno zasuzila i stavila sam to na svoj profil, jer me je stvarno ganuo čovjek, iako se nikad s njim ne bi složila ideološki niti bilo kako, čovjek koji se hrabro suočava s bolešću i koji ne odustaje od života. Eto, uglavnom ovoga očekujem knjigu U što vjerujemo mi koji u Boga vjerujemo i nadam se da ćete čitati knjigu, i meni je zanimljiva, neke tekstove sam već i po tri puta pročitala. Hvala Sanja. Knjiga je, Vjerovnica je odgađena, imamo dva pjesnika u knjizi, Aleksandar Stanković i Borivoj Radaković su se odlučili se pjesnički izraziti i ja sam naprosto baš htio da svatko bude kreativan, a kad sam pročitao Radakovićeve pjesme koje su zadnje ušli u knjigu, skoro pa je došlo do krize u VBZ-u, a sam ga čekao jer su znali da će to biti jako dobro, ja sam baš sebi i supruzi rekao, ovo je meni jako dobro vrijeme. Borimo. Gornji vjernik. Ja tada prvi put u životu osjetih da mi ne dolazi
dolazi poziv da se svađamo, nego da razgovaramo. Poslije mi je rekao da je on osjetio to isto. Kao mladac bih se naljutio, bio bih izazvan, htio bih pobiti, htio bih dokazati svoje mišljenje, ne samo naravno u pitanjima vjere i ne vjere ili postojanja Boga ili ne. Lijepo smo razgovarali. I to me nekako oplemenilo da u svu priču o tim važnim stvarima, vjerovati, ne vjerovati, da priđem mirnije. Pa sam mislim da ne budem predug, kako je Drago upozorio da malo budemo kraći. Ja bih vas molio da vam poslušate tih nekoliko pjesama. Nije moja knjiga, pa nisam obilježio, ali sam činači. Da, pa sam teko na to. 161. U Zadru, razorenom gradu, ne želim ući u crkvu Svetog Donata. Srame se pred gostima moji roditelji, a ja znam da ću te večeri dobiti svoje. Pa ipak plaćam pred crkvom, ne dam se unutra. Nikad me nisu prije vodili na sakralna mjesta, niti su ikada vodili razgovore o Bogu, religiji, vjeri, crkvi. Nisu me krstili, ali su me cijepili. Mene je samo bilo strah ući u tu čudnu građevinu. Isti sam strah osjetio koji mjesec poslije. Ide se u šetnju na Zadarsko groblje koje je, sjećam se da je neko rekao, jedno od najljepših u nas. Nikada prije nisam bio na groblju, jer mi nismo imali gotovo nikoga da nam umre. Umjesto riječi smrt, imali smo riječi Jasenovac, rat, križevi, zvijezde, imena, tjeskoba i strah. A žali mi se susjeda da je majka potpuno dementna. Ne zna više ništa, čak ni govoriti. Ne osjeća ništa, nema stida, hoće gole izaći iz kuće. Što više ne umre? Pa majka ti je neka živi, kaže. Ne znaš ti. Ona i ne zna da je živa. Biljka vada zna. Ona više nije ona. Zar prvo ne umre tijelo, pa tek onda odu duh i duša? Ako njena duša odlazi ovako dio po dio, pa ko će to poslije okupiti? Mislim da nema života poslije smrti. Sad ću nešto preskočiti. Uglavnom, ipak se deklarira. Godine 1991. popis stanovništva. Dolazi nam neki popisivač, zapisuje naše odgovore. Na pitanje nacionalnost, otac odgovara Srbi. Nikada prije nije to rekao. Sretno nam se pogledi. A što drugo veli? Na isto pitanje ja odgovaram, a nacionalan. I opet je pogledan. U njegovim očima ne vidim ni radost, ni razočaranost, niti kajanje. A ja nisam teist. Nisam ateist. Nisam gnostik, agnostik, panteist, pandeist. Nisam religiozan, nisam vjernik, nisam ni inovjerac. A kad bih morao, ali pod prijetnjom života i smrti, mislim da bi bio pogubljen. Gledam kršćane kako slave svoje najveće blagdane, Božić i Uskrs. Crkve i katedrale pune, u prvim redovima političari, puk gdje je postigao način mjesta. Nastupaju ljudi u kostimima. Njihova lica kao da prijete, izazivaju strah. Nikada u crkvama nisam vidio osmijeh. Mačak mi je teško obolio od leukoze. Odezile se mu se strašne noge, počeli ga spopadati bolovi sve snažniji i dugotrajniji. Veterinari rekoše eutanazija. Vozimo se taksijem, plače. Mačak je nemiran, bacaka se. Kako da mu kažem što sam mu ranije govorio? Ne boj se, sve će biti dobro. Taksist je mrzovoljan, buni se što nisam napomenuo da imam životinju. Među nama su svjetovi, toliko smo različiti. Neki veterinarski tehničar, poput kakva popa, govori o odlasku dragog bića po mojoj volji,
kao da je koja je usmjerena na dobro. Brije mačku prednju nogu iznad koljena, potom na to mjesto ubrizgava neku tekućinu da ga uspava. Još uvijek ima mogućnost odustati, predomisliti se, ali patnja je mačkova bila nepodnošljiva. Onda tehničar pokazuje injekciju u kojoj se nazire tamno smeđa tekućina i oplahne nas žestok smrad. Kazuje o čemu se radi, kako je to sredstvo, ali ja ga više ne čujem. Ako postoji plakao, tamo sigurno tako smrdi. Ubrizgava. A mačak, premda duboko uspavan, zadrhti, kroz njega prođe val smrti, iz usta mu se otme dubok ustah i umre. Još mu samo iz jedne nosnice kane bistra tekućina, kao suza. I evo sada potpisujem. Budem li ikada u takvu stanju, ubrizgajte mi otrov, isključite me s aparata, ali o životu i smrti, o još jednoj mogućoj sekundi života bilo koga drugog, bilo čega živog, ja neću odlučivati, ja neću odlučivati. Ajde, uvedim to, onda završimo. Već, veliju Jezus je uskrsnu, i dobro, poštivam. A zakaj onda nije ostao tu dole, na ovom svijetu, na zemlji, ma kak da verim, kad on ni sam uskrsnuo Lazara i nije ga poslao gore skup s telom, nego je ostavio da živi dalje. Tako je on mogao. A ni, ja se onda razmišljam, ako su gore fraju, samo duše i nema tela, kaj njemu onda tam, telo tamo uopće treba, koji će mu kurac? Da se spresetava po rajskom vrtu, jedi i pa kaj ima to? A kad bi bilo da mu samo duša uskrsnula? Pa svim ljudima je uskrsnula ili bude uskrsnula ili onda ode gore. Kaj to onda čudno? Dobro, kužim zvida. Kad bi to bilo da on, mislim njegova duša, duh ili kaj već, ode gore, a telo ostane? Ne me to telo i strunu tako je uskrsnula. Mora opet živit, ono srce kuca, bubreg i delaju, sve što ima, samo njega nema travu. Ko neka koma i tak neka je sveta koma. Po meni pravi uskrs je da si opet živ, a da mene tako ubiju i onda me pokopaju i da ja mogu takve on ponovo živit, pa jem ti mate. Ja ne znam kaj bi ja napravio, jel bi tišao gore na Masinsku goru i od dos gor bi zaurao na pička vam materina Bagroda, vam pička materina lopovska, izdajnička, pljačkaška. Ja vas branim, ja vas učim, mene ste išli raspinjati na križ, mene ste išli ubit mati vam jebe pokvarenu. A ja sam uskrsnu i tu sam i ne bite mi niš, jer ja sam onaj koji jesam. Kaže da nije doživjela epifaniju, sad jedan veliki pljesak jer nekako se ne može dići sa stolice. Molim vas, dignite. Sjajne pjesme. Ja sam nevjernik kojeg jako zanima vjera, iako volim svoje prijatelje vjernike i nije mi ništa što se tiče religije smiješno. I ne vidim šta, na primjer, ima smiješno u tome da su posvuda u svakoj kulturi, odnosno, pardon, da, bolje rečeno, svakoj civilizaciji, da su, na primjer, samostani, neka posebna mjesta duhovnosti. Ništa mi to nije strano. Nikakva činjenica koja možda kod nekog izaziva podsmijeh, na primjer,
vjerovanje u male plastične majke Božje koje osvjetljuju LED lampice, meni nije nešto što bi me zgražalo ili u što ne bih mogla, u čemu ne bih mogla naći neki smisao. I ja zaista i stvarno sa najvećim mogućim zanimanjem i poštivanjem razumijem vjeru i nije mi toliko bitno da li je ona verificirana akcijama u stvarnosti. Dakako, oduvijek su me ta pitanja interesirala. Moj najdraži filozofski pisac je Martin Buber, koji je ujedno jedan od najvećih teologa, doduše ne kršćanski. I dok sve ovo govorim, svjesna sam da kako da govorim iz privilegije koje je moje apsolutno neupitno porijeklo, verificirano mojom obitelji u kojem je bilo visokih svećenika koji su bili doktori teologije ili koji su, na primjer, čak bili i u Rimu. Pitanja koja sam dotakla eseistički, dakle, u svom prilogu, nemaju nikakve veze sa mojim novinarskim radom ili nekim drugim angažmanom, ali svakako smatram, kako živim u Briselu i kako promatram, da tako kažem, kontakte religija, to su za mene izuzetno interesantne situacije, jer recimo da polazimo od toga da smo već usvojili to da je Bog mrtav, da je čovjek smrtav, da je autor nekog dijela mrtav, da je tekst završen i zapravo ne toliko važan, da su granice između činjenja i nečinjenja fluidne, između početka i završetka, i jedino što se tu može dogoditi u toj potpunoj fluidnosti je to da je čovjek, po meni, biće na križanju, u točci u kojoj može potpuno pojmiti beskonačnost, ali on sam konačan. To je naprosto jedna od stajaćih stvari u udžbenicima filozofije. A da se vratim na nešto ime, to je zadnja moja intervencija. U našem društvu, mislim, malo me je, dok sam pisala, vrlo me, uopće me nije interesirao ovaj svjetovna manifestacija religije i antireligije ili bilo kojih dodirnih točaka nacionalnosti, bilo čega, u Hrvatskoj, ali mislim da se te stvari možda ne trebaju, da bi se bilo puno lakše kada bi se usvojio, opet ću reći, ono što je, kad bi imali više razumijevanja za ono što je Hegel govorio kao gewöhnlichkeit, kao običajnost, to je područje između zakona i između morala, u koje se ne treba, tako se bi se trebali ponašati da od ljudi koji su oko nas ne očekujemo najgore stvari. Možemo ići cestom, ne možemo očekivati, ne trebamo očekivati da će nas neko pljusnuti, na primjer, a ako nas neko malo gurne, to ne bi trebalo biti problem. Mislim da se mnoge stvari kod nas, u našem društvu, koje je prilično atomizirano i potrgano tkivo, mogu